Dobar večer, poštovani gledatelji. Vi pratite vijesti Dubrovačke televizije. Za danas smo vam pripremili sljedeće. Završio rok za predaju pisama namjere u novom pokušaju privatizacije dubrovačkih hotela Maestral. Sada slijedi postupak utvrđivanja početne cijene i ostalih uvjeta, nakon čega će tijela u CERP-u pisanim putem pozvati sve zainteresirane. Rast cijena goriva razljutio građane. Nije lako imati auto za sve ostale troškove i onda nas još ubijaju s ovim gorivom. Koliko često posjećujemo knjižnice, a koliko čitamo? Pa dosta puno čitam, pa barem pročitam 10 knjiga po tjednu. Iako je privatizacija dubrovačkih hotela Maestral bila već dva puta neuspješna, u trećem pokušaju javilo se više od očekivanog broja investitora. Više o svemu u prilogu. Centar za restrukturiranje i prodaju objavio da je u prvom krugu javnog prikupljanja neobvezujućih ponuda za kupnju dionica 68,26% temeljnog kapitala hotela Maestral pristiglo 15 pisama namjere. Sada slijedi postupak utvrđivanja početne cijene i ostalih uvjeta, nakon čega će tijela u CERP-u pisanim putem pozvati sve zainteresirane koji su u prvome krugu dostavili pismo namjere za iskaz interesa da se odluče da li će otkupiti dokumentaciju i da li će nakon provedenog due diligence dubinskog promatranja dati obvezujuću ponudu. Iako je privatizacija hotela već dva puta bila neuspješna, tvrtka posluje pozitivno, istaknuo je Balija te dodao. Hoteli Maestral obuhvaćaju 5 hotela plus jedan depadans u dijelu naše uvale Laparske. Ukupni kapaciteti hotela su 928 ležaja, raspoređenih u 482 sobe. Trenutno je u hotelima Maestral 134 stalno zaposlena djelatnika, s tim da tijekom ljetnih mjeseci, kad je povećana potreba, imamo dodatno zapošljavanje na određeno vrijeme. Održivost hotela je neupitna, nju imamo, kazao predsjednik uprave te dodao kako je danas teško biti konkurentan na tržištu i to je ono po čemu hoteli Maestral u odnosu na druge hotele u Dubrovniku svake godine sve više zaostaju. Upravo iz razloga što zbog procesa privatizacije ne možemo se dalje dugoročno zaduživati. Znači sve što uložimo u unapređenje našeg poslovanja radimo iz našeg tekućega, iz naših tekućih priljeva, što je jako teško. Vrlo je važno da se pronađe investitor sa zdravim kapitalom koji će kao strateški partner oplemeniti hotele Maestral te omogućiti ciklus investicijskog ulaganja kako bi hoteli sa iskustvom djelatnika koji imaju i položajem ponovno bili perjanica dubrovačkog hotelijerstva, zaključuje Balija. Drugi tjedan za redom rastu cijene goriva. Rast je uzrokovan rastom tečaja dolara od 0,4% objavilo je Ministarstvo gospodarstva. Spremnik od 50 litara benzina poskupio je za 10,5 kuna, dok je za istu količinu dizela potrebno izdvojiti 9 kuna više nego prije dva tjedna. Cijena autoplina najskuplja je od sredine listopada. Utorak je tečaj dolara preskočio razinu od 7 kuna i najviši od kraja srpnja, što bi moglo snažnije utjecati na cijene goriva idućeg tjedna. Koliko će poskupljenje utjecati na i ovako skup život sugrađana, provjerili smo. Mislim, ja sam to i očekujem, pošto sam po te struke, te ekonomske struke, pa me uopće ništa me ne čudi da ta cijena oscilira. Ali sada, kako je bilo skoro došlo do 12 kuna, ja sam zadovoljan da se vrti negdje oko 9 do 9,5. Nažalost da, osjeti se, pogotovo sad kako se bliži ovo božićno vrijeme, teško je u stvari sve te troškove isplanirati, a pogotovo još kad se dižu cijene goriva. Trebali bi se smanjivati u predbožićno vrijeme. Ja sam prešao na plin, pa zato sam tu malo sam sebe zavarao. Plin je ipak duplo jeftiniji, ugradnja je u startu skuplja, dođete skuplje, ali zato si kasnije. Drugačije se ne bi moglo to realno baviti ovim poslom, da voziš auto koje troši 10 litara na gorivo s ovim cijenama, to se ne bi moglo. Nije lako imati auto za sve ostale troškove i onda nas još ubijaju s ovim gorivom. Katastrofa. Predstavnici Dubrovačko-neretvanske županije sudjelovali su u Raveni na međunarodnom seminaru IPA & EU Policy Makers u Ferrari na seminaru Strateško planiranje i analiza utjecaja seizmičke aktivnosti na zgrade od strateškog interesa, a koje su u sklopu aktivnosti projekta Holistic organizirali talijanski partneri.
Voditelj projekta Holistik za Dubrovačko-neretvansku županiju Mato Tomljanović predstavio aktivnosti Dubrovačko-neretvanske županije usmjerene na podizanje svijesti o prevenciji požara, a koje su realizirane u sklopu projekta Holistik. Neretvanski proizvođači mandarina svoj kompletan urod mogu donirati humanitarnim organizacijama, dječjim domovima i vrtićima, bolnicama te ustanovama socijalne skrbi. Odluka je to Ministarstva poljoprivrede kako bi se spriječilo propadanje većih količina mandarina. Riječ je o izvanrednim mjerama potpore Europske komisije proizvođačima jabuka i mandarina za postupak povlačenja s tržišta tog voća koje se zbog embarga već drugu godinu ne može izvoziti u Rusiju. U sklopu Dana kreativnih kulturnih industrija u Lazaretima je održana radionica pod nazivom Alternativni načini rada, udruživanja i privređivanja. Cilj radionice bio je okupiti ljude iz različitih gospodarskih sektora koji su govorili o alternativnim načinima rada i poslovanja. Nismo doveli njih da ovdje ispričaju svoju priču da odu, nego dio njih će dalje sama surađivati u sklopu pripreme kandidature za EPK, a već dio ljudi, na primjer, u kontekstu etičkog financiranja, već dio organizacije u Dubrovniku surađuje sa zadrugom za etičko financiranje, tako da te neke mogućnosti već postoje ili će postojati u budućnosti. Okupljenima se predstavila nekolicina mladih i zanimljivih poduzetnika i inovatora, između kojih je bila i Jelena Iva Nikolić, predstavnica Malog placa iz Zagreba. Njezina priča započela je na tavanu prije 2,5 godine. U biti smo mi na tom mom tavanu organizirali prije 2,5 godine takav jedan sajam, recimo, da to tako nazovem. I u biti nismo niti znale da će biti takav odaziv i da će biti toliko zapravo izlagača i toliko ljudi koji su zainteresirani da dođu u kontakt s ljudima koji proizvode nešto, znači koje zanima izvor hrane. Za uspjeh Malog placa zaslužna je upornost, ali i dobar trenutak jer posljednjih godina rasti interes za organskom hranom, kako u Zagrebu, tako i ostalim dijelovima Hrvatske, objašnjava Nikolić. Ja sam to uvijek htjela, zapravo da to ne ostane samo projekt, da to postane pokret. Da jednostavno ljudima dođe ono do svijesti da su stvari moguće, da se stvari mogu mijenjati, da smo mi kao ljudi, kao vrsta izuzetno kreativni ljudi i da možemo stvarati i da možemo na taj način mijenjati onda tu stvarnost koja nam ne odgovara, recimo. I da, vrijeme je da se to sad spusti na jug. Prema statističkim podacima, u Hrvatskoj djeluje oko 270 tisuća takozvanih freelancera, odnosno nezavisnih profesionalaca, kojih tek nešto više od 2300 zastupa Hrvatsko društvo nezavisnih profesionalaca. Situacija na tržištu je takva da jednostavno mladi ljudi koji izađu sa fakulteta ili koji jednostavno su u tom nekom sustavu da ne mogu naći posao, prelaze u jedno slobodno, ajmo tako nazvati, umjetništvo i pokušavaju kao nezavisni profesionalac pronaći posao. Nezavisni profesionalci najčešće se bave kreativnim industrijama, multimedijom, lektoriranjem, prevođenjem, pisanjem i IT tehnologijama. No posao freelancera sa sobom nosi i dosta problema. Od, kao što sam spomenula, od toga što ih država ne prepoznaje, od toga da im je teško naplatiti rad koji su odradili za naručitelja, od toga da nemaju nikakvu trenutno pravnu i knjigovodstvenu pomoć, što Hrvatsko društvo profesionalca pokušava svojim članovima dati. Isto tako postoje razne prepreke u tome kako pronaći klijenta. Radionica je bila namijenjena svim društvenim skupinama, ponajviše onima koji djeluju i rade u civilnom sektoru. Iz predavanja sudionika moglo se zaključiti kako biti drugačiji i nuditi nešto novo nije nimalo lako, ali uz velik trud i volju sve se može. Danas obilježavamo Dan hrvatskih knjižnica koji je utemeljen na dan donošenja prvog hrvatskog zakona o knjižnicama, a cilj je bolja vidljivost i prepoznatljivost knjižničkih aktivnosti u javnosti. Unatoč razvijenoj tehnologiji, učenici svoje slobodno vrijeme rado provode upravo uz knjige. Je li to baš tako, provjerili smo posjetivši knjižnicu osnovne škole Marina Držića. Ja čitam knjige i noće, a ja volim čitati, samo problem je kad me neko goni da čitam, na primjer, lektiru, onda imam male probleme, ali isto pročitam. Pa dosta puno čitam. Pa barem pročitam 10 knjiga po tjednu. A što te privlači knjigama? Pa privlači me to što su humoristične i zabavne. Zašto čitaš? Što te privlači knjigama? Pa to što su jako zanimljive i mogu se stvarno uživiti u njih. Volim čitanje zato što u njima mogu nešto doznati i zabavno je. A volim čitati zato nekad nemam što raditi pa čitam.
i zabava uglavnom. Iako su još mladi, učenici već znaju koji im je tip knjiga najdraži. Volim napete i zanimljive knjige, akcijske i volim one knjige koje gdje uvijek na kraju se sazna nešto novo. Dnevnik Pauline P. Što ti je najbolje u toj knjizi? Zato što svaka priča ima lijepi završetak. Moša i Dnevnik Pauline P. Enciklopedija uglavnom. Zašto enciklopedija? Zato što u njima doznajem razne stvari o svijetu. I, na primjer, kako je izgrađen Eiffelov toranj. Strast prema čitanju mladima su većinom usadili njihovi bližnji. Počela sam čitati, mama mi je počela čitati od kad sam bila mala i onda sam ja počela čitati sa 3 godine. Moja sestra jako puno čita i zavoljila sam ga zbog Pauline P. Počeo sam čitati zato što mi je mama uvijek kad sam bio mali čitala, pa sam onda ja htio, kad sam došao doma iz prvog razreda, ja sam htio čitati knjige i onda sam počeo. Navike koje djeca steknu čitajući lektiru i knjige koje vole, nažalost, rijetko se zadržavaju u zrelijoj dobi. Zamjeniče gradonačelnika, čitate li knjige i kad ste uopće zadnji put bili u knjižnici? Pa mogu reći da stupanjem na ovu dužnost, nažalost, ne mogu se pohvaliti da nešto jako čitam sad knjige zbog nedostatka vremena. Nažalost, to nije pozitivna stvar ovdje i zadnji put sam bio vjerojatno prije jedno 2 godine kad sam i pročitao zadnju knjigu. A nažalost, nemam vremena, čitam samo dnevni tisak i to obično na mobitelu i na portalima. Pa ne idem u knjižnicu, baš kupujem knjige ono, preko interneta. Čitao sam zadnje Kapital od Piketija i čitam uglavnom publicistiku. Srećom, uvijek ima izuzetaka. Čitam otprilike jednu knjigu tjedno ili 2 do 3 mjesečno, to je redovito. Zadnja, Vladar Mandragora. Čitam, cijeli život čitam. Idete li u knjižnicu? Ide, kako ne. Tin Ujević jednom je rekao, knjiga nije hrana, ali je poslastica. Često zaboravljamo koliko su pisane riječi zapravo bitne, ali tu su najmlađi kako bi nas na to podsjetili. Radovi na uređenju parka i staze za šetnju između Vukovarske ulice i ulice doktora Ante Starčevića sve više napreduju. Većina građevinskih radova je završena, najavljeni su noviteti poput pametnih klupa, a u jutarnjim satima postavljene su skulpture iz ciklusa Vrata od grada dubrovačke umjetnice Deše Vlahutine. Danas su postavljene 3 skulpture na području Lapa stanice, nakon što je uređena sama šetnica, nakon što vrtla radi na hortikulturnom dijelu, 3 skulpture su postavljene, naše umjetnice Deša Vlahutin, koja, važno je to napomenuti, donira to gradu. Završetak svih radova predviđa se za kraj ove godine, znači kad vrtlar završi svoj dio posla sa cvijećem i sa šetnicama, kada izvođač radova završi sa svim ovim građevinskim radovima, tako da evo, krajem godine Dubrovčani bi za blagdane trebali dobiti novu šetnicu i novi park na Lapastanici. Danas nas je pratilo sunčano vrijeme uz neobično visoke temperature zraka za ovo razdoblje u godini. A kako nas pak očekuje sutra, doznajte u idućih nekoliko minuta. Sutra će biti pretežno sunčano, ujutro ponegdje magla ili niska naoblaka, na dijelu sjevernog Jadrana mjestimice i dugotrajnija. Vjetar većinom slab ili tiho. Jutarnja temperatura zraka od 1 do 6, na Jadranu uglavnom između 9 i 14. Najviša dnevna od 16 do 21, u Dalmaciji i do 23 stupnja Celzijeva. U našoj županiji sutra će biti vedro i sunčano uz slabu buru i temperaturu zraka koja će se kretati oko 22 stupnja Celzijeva, u moru i nadalje 20. I u gradu će biti vedro i sunčano vrijeme uz slabu buru tijekom jutra, dok poslije podne će biti tiho i mirno. Najniža jutarnja temperatura zraka 14, a najviša dnevna 22 stupnja Celzijeva. Nakon sunčanog petka vikend bi mogao donijeti manju na oblaku, a u nedjelju i oblačno, no tiho i mirno vrijeme. Temperatura zraka bit će nešto niža i neće prelaziti 19 stupnjeva Celzijevih. Pod utjecajem anticiklone nastavlja se povoljan vremenski utjecaj na ljude. Ne očekuju se poteškoće kod meteoropata ni kroničnih bolesnika. Poštovani gledatelji, hvala vam na vašoj pozornosti. Pratite nas i sutra u isto vrijeme. Srdačan pozdrav!